Krajem 2015. godine osnovana je nevladina organizacija Program za životnu sredinu kao pokušaj borbe za zaštitu i očuvanje prirode naše zemlje, vrsta, staništa, poboljšanja korišćenja prirodnih resursa u cilju stvaranja održive budućnosti za sve. Međutim, takva budućnost očigledno ne zanima mnogo pojedinaca, pošto je njihov odnos prema prirodi na krajnje nezadovoljavajućem nivou. Mi dalje imamo većinu stanovništva koja nemaju dovoljno razvijenu svijest o značaju očuvanja naše prirode i odnosno prirodnih resursa koje nudi Crna Gora. Brojni su uzroci koji na to ukazuju. Prije svega imamo jedan antropogeni faktor čiji je uzrok zapravo čovjek, što na kraju može dovesti do globalnog zagrijavanja, odnosno već dovodi do značajnih klimatskih promjena koje mi ali osjećamo svakodnevno. Zatim imamo jednu neadekvatnu urbanizaciju, odnosno infrastrukturne objekte koji u krajnjem dovode do potpunog nestanka prirodnih staništa, zatim njihovu degradaciju, fragmentaciju. Još uvijek je nažalost prisutno neadekvatno odlaganje otpada u tom kontekstu, dakle i pojavu invazivnih vrsta i neke ilegalne radnje kao što je ilegalan lov, ribolov, sječa šuma i mnoge druge aktivnosti koje ukazuju da nemamo još uvijek tu razvijenu svijest o značaju. Park prirode rijeka Zeta pravi je vodni i ribolovni dragulj sa raznim jedinstvenim vrstama. Dolina rijeke Zete i sama rijeka predstavljaju važan ekosistem za Crnu Goru. Ovaj park prirode ima tri zone zaštite koje se određuju prema načinu sprečavanja ili ublažavanja spoljašnjih faktora koji na njega mogu ostaviti negativan uticaj. Tu u prvom redu dakle, mislimo na otpadne vode iz okruženja, dakle, zatim na čvrsti otpad, na nelegalne gradnje, na požare, zatim spiranje hemikalije u ovu rijeku i mnoge druge. I u tom kontekstu zapaženo je zagađenje ove rijeke, upravo dakle doline rijeke Zete i njenih pritoka, upravo dakle otpadnim, najviše dakle iz otpadnih voda iz okruženja, dakle prije svega u prvom redu iz preduzeća, odnosno firmi koje se nalaze na teritoriji dakle tog područja, zatim spirnih voda gdje dolazi dakle do spiranje mineralnog đubriva, herbicida, pesticida, dakle tih hemijskih materija koje u krajnjem dakle mogu doći kroz lanac ishrane do čovjeka i ukoliko se ovi problemi na vrijeme ne riješe i nastave naravno u budućnosti, značajno mogu ugroziti zdravlje ove rijeke. Zbog ovoga, NVO program za životnu sredinu vidjela je prostor da djeluje i sprovodi aktivnosti koje će za cilj imati unapređenje ovog područja, pa su krajem 2022. godine započeli projekat Vode Balkana, bioindikator i edukacija i turizam kao treću fazu rada na ovom području. Dio ovog projekta je aplikacija koja sve zainteresovane uključuje u proces zaštite ovog područja, a ciljna grupa su upravo najmlađi, oni koji bi možda u budućnosti mogli da donesu neke promjene. Aplikacija je osmišljena kao jedan alat, odnosno kao jedan ključ, dakle, od strane stručnih lica, koji će služiti, dakle, za unos podataka o stanju rijeke Zete, odnosno za identifikaciju, dakle, prepoznavanje tih ključnih bioindikatorskih vrsta, dakle, i za njihov unos. Upravo smo željeli da kroz jedan naučno utemeljeni program, a opet na jedan zabavan i jednostavan način omogućimo dakle svim zainteresovanima, dakle i nastavnicima i učenicima i građanima i lokalnoj zajednici, kao i upravljačima zaštićenim područjima i institucijama koje djeluju na polju zaštite životne sredine, da budu u mogućnosti da na ovaj način dakle daju doprinos očuvanju ovog područja. Aplikacija će u finalnom obliku biti dostupna na sajtu ove nevladine organizacije i preko QR kodova na informativnim tablama na području Parka prirode. Svi unešeni podaci bit će verifikovani kako bi se formirao izvještaj o stanju biodiverziteta ovog područja i eventualno predložile mjere za njegovu zaštitu.